Dobar dan, dragi gledatelji. Ja sam Svjetlana Marion, predsjednica sam udruge Zamisli, udruge za promicanje kvalitetnog obrazovanja mladih s invaliditetom. Večeras ćemo vam predstaviti naš rad, koji sutra obilježavamo zadnjih 9 godina, dakle sutra slavimo rođendan kao Evropska unija. Sa mnom su moje gošće, Gordana Glibo, dobar ti večer, ona je članica uprave, odnosno skupštine udruge. Dobar večer svima. I s nama je Ivona Šeparović, trenutno je zaposlenica u udruzi, a isto tako ima dugačak staž naše suradnje, o čemu ćemo malo razgovarati ovih pola sata. Dobro večer. Dakle, evo, Gordana, sutra slavimo rođendan. Što bi ti mogla predstaviti kao važne stvari, što je tu udruga Zamisli, kad te neko pita na ulici? Ja bi, ne bi mogla to ukratko, iako udruga sutra ima tek 9 godina, zato što sam ja u udruzi od početka, a prvenstveno sam udrugu doživjela kao korisnica, a ne samo kao osnivačica. Budući da sam, kad je udruga osnovana 2005. ja sam bila student na Fakultetu političkih znanosti i bila sam korisnica jedne od aktivnosti koju isto, evo, istaknuću već kad si me pitala. To je prilagodba literature za slijepe studente. Ono drugo što mislim da je jako bitno, ja nisam koristila, ali znam puno ljudi koji koriste i kojima je to bilo od velikog značaja, je prijevoz koji udruga organizira kontinuirano kroz svo ovo vrijeme za studente s invaliditetom za doći od kuće ili od doma na predavanje i nazad. Neki studenti to jednostavno ne bi uspjeli obaviti da nemaju podršku udruge Zamisli. To su nekako dvije velike stvari koje ja ističem kao bitne i važne u nastanku, u životu i razvoju udruge. Evo, ja ne bih voljela da te aktivnosti ikada prestanu i nestanu iz udruge Zamisli. Ono što je jedan krasan dio, isto jedna divna aktivnost koja je više ovako bih ja rekla ležerna, je slušan, dakle vidim projekt koji isto ide dosta dugo. Je naracija filma za slijepe osobe. Budući da sam ja i sama slijepa osoba, onda mi nekako su poznati ove aktivnosti. Tako, uglavnom širok jedan spektar aktivnosti koje udruga nastoji razvijati kroz potrebu korisnika, a do potrebe dolazi kroz evaluaciju svih aktivnosti koje se provode, znači u jednoj kontinuiranoj komunikaciji sa korisnicima, gdje se iskristaliziraju potrebe i želje i na osnovu najveće potrebe se ide i u realizaciju. Ja mislim da je to jako bitno za naglasiti, zato što ako postoji velika potreba, a na nju se ne odgovori, onda jednostavno sve drugo nam i nije bitno. Najbitnije je odgovoriti na one prvenstvene stvari da bi se moglo onda ići u nekakve druge aktivnosti koje su od manjeg značaja. Pa evo da pređemo i na neke druge aktivnosti. Ti si okružena lecima i materijalima male škole kuhanja. Osobno si sudjelovala u jednom dijelu aktivnosti. Što nam možeš reći o? Pa evo, to je isto jedno ovako, ja to volim nazvati rekreacijskim aktivnostima. Pa isto potreba. Mnogi ljudi dođu na studij iz manjih sredina. Evo, Ivona, kolegica je došla iz Korčule, živjeti u Zagrebu. Ako si čovjek ne zna sam pripremiti hranu, ako nije stigao u menzu, ili mu se ne sviđa što je na jelovniku, ili iz bilo kojeg trećeg razloga, mora se znati nešto sam pripremiti. Nakon studija mora biti sposoban samostalno živjeti. Ali i to je potreba koju treba zadovoljiti. Znači, kuhanje je nešto što čovjek, bez obzira imao invaliditet ili nemao, mora na neki način savladati. I tako da je ta mala škola kuhanja meni bila jako zanimljiv projektić i drago mi da je opstala i da se razvila i tako sve što je bilo. Ti si, Svjetlana, bila više involvirana, pa ćeš možda reći koju više, da ne duljim, ali jedna jako zanimljiva stvar i mislim da je kroz ljudi koji su prošli kroz tu školu kuhanja i kao korisnici i kao mentor ili kako bi ih nazvala, izvoditelji aktivnosti, mislim da smo svi skupa jako puno dobili, bez obzira jesmo
učili ili bili učeni. Za nekoliko vas ja često kažem da ste pioniri aktivnosti koje udruga danas razvija. Vi ste ih na svojoj koži primjenjivali i pokazivali svima nama kako se to može. Tako se sjećam tebe, kako si pokazivala drugim osobama koje ne vide kako se može zagrijati nešto i popeći na tavi i takve stvari. Da, ja se sjećam onih početaka kad smo kod mene doma imali one prva dva susreta kuhanja, pa u malom stanu, pa puno ljudi, pa ljudima nepoznat prostor, ljudi koji ne vide, pa presoljeno meso, pa ga ispiri, pa joj Bože, pa pokipljena juha, pa svašta nešto. Uglavnom vrlo zanimljivo i ono što je isto jako bitno, taj socijalni moment gdje se ljudi druže međusobno, izmjenjuju svoja iskustva. Oni koji su se do tada bojali imaju jednu motivaciju, pa čekaj ako može on, pa što ne bi mogao i ja. Jedna cijela lepeza dobitaka na račun osobe s invaliditetom koja je uključena u jednu takvu aktivnost. I onda naravno ono što ide prema široj zajednici gdje mi dokazujemo da mi u stvari to možemo i da zato što ja ne vidim ili zato što neko ko ne hoda ili ne čuje, zašto ne bi mogao sve drugo, na jedan drugačiji način. To je nekakva razlika. Ja moram probati začin prije nego što ga stavim jer znalo se dogoditi da mi i namjerno pomiješaju. Moja djeca, pogotovo kad su bila mala, su rado zamijenila slatku i ljutu papriku da oni vide kako ću ja nešto preljutiti. Ali sve su to čari tog života u zajednici. To nije ništa zločesto. To je da pače vrlo dražesno. Evo danas kad se prisjećamo toga, ne znam kako ti zvuči, ali ja mislim da je stvarno puno toga se izrodilo kroz takva druženja naša zajednička. Pa je i bilo je jako puno dogodovština ovoga da. Što mnogim nezamislivo je, ali eto, nama udruzi zamisli je. Mi možemo zamisliti sve. Zamišljamo, u biti proživljavamo. Tako je i Ivona, evo, poveznica i ti si polazila radionice škole kuhanja. Kako je tebi to bilo? Pa, meni je bilo u početku čudno zato što dugo vremena, moram priznat, nisam ni razmišljala na koji način bi ja mogla samostalno kuhati. U smislu da sam imala neke strahove tipa ako je nešto vruće, što sad ako mi se to prolije i to. I nisam razmišljala na koji način mogu to napraviti da bude sigurno. Međutim, mi kad smo počeli s radionicama, nekako jedan po jedan taj strah smo razbijali i danas eto, s ponosom mogu reći da samostalno kuham i mislim da je to zapravo potvrda da za svaku osobu postoji način i da treba samo nastaviti putem koji smo odredili do sada. Super. Znači sad samostalno ne samo i da radiš, nego i svakodnevno sudjeluješ u normalnom životu. Živiš sama, rekla si da kuhaš. A dok si studirala, možete prisjetiti susreta s udrugom zamisli. Pa to je bilo vrlo zanimljivo jer ja kad sam počela studirat, ja sam trebala znači iz Blata na Korčuli, sam došla tu u Zagreb i to je za mene bio veliki šok s obzirom da je Zagreb veliki grad i na jedan put sam bila daleko od svoje okoline i svega što mi je poznato. Moja sestra je u tom trenutku ovdje studirala, tako da je mi je utoliko bilo lakše, ali svejedno je bilo mnogo izazova na koje nisam obraćala pažnju i nisam računala da će to tako biti, ja moram priznati. I onda kad sam počela studirati, na jedan put se pojavio problem prijevoza koji smo u početku rješavali ja i sestra nekako povuci potegni, ali onda mi je jedan kolega rekao za udrugu zamisli i tako je počeo zapravo naš susret. I ono što je mene iznenadilo je što je udruga, kao što je i prije Gordana spomenula, odmah odgovorila na tu potrebu u smislu da smo mi u srijedu bili na sastanku i ja sam računala da ću biti uključena u prijevoz možda od ponedjeljka i onda se sjećam kako si me pitala pa zar sutra nemaš predavanja. I mislim da je to zapravo pokazuje da je bitno odmah odgovoriti na potrebu i od tog četvrtka sam eto postala korisnik prijevoza i mislim da nakon toga sam imala puno više snage i motivacije da se suočim sa fakultetskim obavezama kad nisam trebala voditi računa o nekim tehničkim stvarima o kojima je udruga zamisli vodila računa. Ja često spominjem tvoj primjer, odnosno ne znam sad ako želiš, ali možeš iz
izignorirati moje pitanje kao profesionalni novinar pa okrenuti odgovor u nekom drugom smjeru. Ja imam pristup prema svim korisnicima da od njih očekujem apsolutnu samostalnost i sjećam se da sam tebe šokirala jednim zahtjevom pod kojim uvjetom se možeš koristiti podrškom koju ti udruga pruža. Da, to je bilo isto zanimljivo jer na neki način smo zajedno, mogu reći, pomakli moje granice zato što sam se u nekom trenutku ipak nakon dosta razgovora i nagovaranja okuražila da probam hodati s hodalicom i nakon toga je uvjet da koristim prijevoz bio upravo taj da s hodalicom dođem do kombija i naravno da poslije na faksu neprestano koristim hodalicu, što mi je u početku bio, mogu reći, veliki šok jer je to bila za mene jedna velika promjena. Na jednom sam svugdje išla, niko nije išao sa mnom i trebala sam zapravo razmišljati kud idem, gdje trebam skrenuti i sve ostalo. I to je meni bio izazov, ali na neki način je me i udruga potakla da taj izazov preskočim, jer vjerojatno da uvjet nije bio takav za prijevoz, mislim da bi možda više se predomišljala, ali bih i lakše odustala. Evo, ti si posvjedočila na svom primjeru ono što mi u udruzi radimo u smislu podrške je da svakom individualno pružimo pomoć i Gordana je spomenula prilagodbu literature. Dakle, ne radimo je za sve slijepe, radimo je za onu osobu koja se javi i ne za sve na isti način. Postoje različiti afiniteti, različite navike u slušanju tog teksta koji se govori nakon što se transformira iz tiska u digitalni zapis. A ono što se desilo poslije, nakon jedne određene niza godina, odnosno 2008. svi smo zajedno osnovali Infocentar za mladi Zagreb, koji je naša zajednička aktivnost i kroz njega smo ponudili informacije i podršku svim mladima, u što si Ivona i ti osobno bila uključena i ti Goga kao moji suradnici novinari. Veliki šok zajednice je bio da njima mladi s invaliditetom pružaju pomoć i podršku općenito populaciji mladih u gradu Zagrebu. Da, mislim da smo tu nekako okrenuli priču na neočekivano jer zajednica očekuje da osobe s invaliditetom samo traže pomoć, ali možda i ne toliko da je sami pružaju za druge, a mi smo nekako se okuražili jer smo mislili da ono iskustvo koje smo proživjeli, koje je bilo traumatično u smislu da nismo imali informaciju koja nam je trebala, bi nam dobro došlo da razumijemo ostale studente, bili oni s invaliditetom ili bez, ali i mlade koji traže određenu informaciju i jednostavno u šumi svega što im se nudi u nekom trenutku ne znaju razabrati što im zapravo treba i to je bio moj osobni izazov i zato sam se uključila i eto, da danas sam na neki način uključena i drago mi je zbog toga. I što je danas tvoje radno mjesto? Pa danas je moje radno mjesto da stavljam vijesti na web stranicu Infocentra i promoviram aktivnosti udruge Zamisli. I tu sam zapravo, mi je drago što mogu spomenuti da sam dobila priliku da radim u struci, jer Zamisli je od početka, mogu reći, meni dokazivao moje sposobnosti u smislu da sam dobila priliku da pokažem što sam naučila na fakultetu i da sva ona znanja koja sam stekla educirajući se za novinarku na Fakultetu političkih znanosti jednostavno primijenim u praksi i da vidim koliko zbilja ja to znam raditi i da na neki način budem drugima javni servis, odnosno ono za što nas je fakultet i obučava, znači kao novinar. Pred nama je i časopis Zegezin, magazin za mlade. Da li sudjeluješ u njegovom uredništvu? Da, sudjelujem u njegovom uredništvu i to mi je također veliko zadovoljstvo zato što uvijek kad smo na kolegiju imamo do određene mjere odrišene ruke i mi sami predlažemo teme i mislim da je tu zapravo nama svima izazov da pokažemo javnosti, znači i publici, vijesti koje nećete možda pročitati u nekim od dnevnih novina ili na nekim od portala, ali su mladima vrlo zanimljive i mislim da je to jako dobar način da se mladima pruže informacije koje baš njima trebaju, jer neke općenite
vezane za svakodnevne događaje, vidite u dnevnim novinama i na portalima, ali s obzirom da je ovo baš časopis za mlade i da su oni ciljna skupina, to je puno drugačije. Super, evo ja sam nešto saznala s obzirom na količinu suradnika, ekipe u udruzi, aktivnih volontera i trenutno moja činjenica da sam posvećena maloj bebi, puno stvari propuštam, pa evo i ovako pred svjedočanstvom javnosti saznam što i ona konkretno i šire radi osim samog web portala. Hvala ti, Goga se smije ovoga. Za tebe znam da radiš u području informiranja u našoj suradničkoj udruzi Huport. Kako je tebi na radnom mjestu? Odlično. Već četvrti put danas odgovaram na to pitanje. Danas je takav dan. Odlično. Ima napornih dana kad se sve sruči. Ja kažem da se spustilo nebo na zemlju. Kad stvarno je neka hitnja i frka, obično to jesu ono nekakvi prigodni dani kad nas se svi sjete, pa onda svi obilaze udruge, svi imaju nekakve skupine marginalne o kojima bi htjeli nešto više znati, međutim to pregrmimo, a ono što nam na kraju ostaje i ono što je meni veliko zadovoljstvo jesu sami korisnici i taj feedback koji dobijemo sa terena, da, nama to treba, mi smo zadovoljni time, pa kad bi se moglo, mi bismo, ja to sve zabilježim, ja imam najveću čitabu, imam iz ono, stavke želje korisnika. I onda recimo masu stvari koje radim ja kroz udrugu Huport u kojoj sam zaposlena, mi nastojimo izorganizirati, onda one neke druge ideje gdje je udruga zamisli jača, onda prosudim ja Svjetlan i ekipi u zamisliju, pa neke stvari onda pokušamo i zajednički, ali uglavnom budući da smo ipak udruge koje pokreću ljudi, tako smo i limitirani brojem projekata, brojem ljudstva koje imamo i onda se nastojimo dopunjavati. Jesam dobro to rekao? Dopunjavati. Da pače. I brojem kvadratnih metara u kojem udruga djeluje, jer postoji definirano broj kvadratnih metara na koji se može smjestiti jedan zaposlenik, što evo sad se suočavamo jer nas ima previše, a premalo je prostora. Ono što nas povezuje i kao dvije suradničke udruge je Hrvatski pravopis. Da, da, Hrvatski pravopis je jedna, ja bih rekla, svjetla točka u masi stvari do kojih je bilo teško doći, zbog kojih nije spavalo noćima. Pravopis je nešto što je išlo, ne znam kako s tvoje strane, Svjetlana, ti si pokrenula priču, ali s naše vrlo glatko i jednostavno. I o tome mi je zadovoljstvo uvijek pričati, spomenuti, jedna tako krasna suradnja. Možda da ti počneš kako si ti, pa onda da ja nastavim. To je kronologija. Pa uglavnom ono što udruga Zamisli uvijek radi, to jest da reagira na određene događaje u zajednici. I kad smo saznali da se radi novi hrvatski pravopis, s obzirom da smo uvijek spominjali da je potrebno izjednačiti mogućnosti, da je potrebno definirati određene standarde, a svi mi koji se ne susrećemo recimo sa Brajevim pismom ili sa znakovnim jezikom, ne znamo njihov standard kako oni izgledaju. I gledajući pravopis i alfabet, onda smo si u jednom razgovoru nekad davno iskomunicirali, pa tu bi se mogla naći i brajica kao znakovi kako se oni pišu, odnosno znakovi na znakovnom jeziku kako se pokazuju pomoću ruku. I ja sam napisala jedan mail autoru Hrvatskog pravopisa. Najteže mi je bilo biti složiti tu jednostavnu rečenicu u strahu hoće ona biti gramatički ispravna. I naravno tebe sam zamolila da ti provjeriš da li to je gramatički ispravno, da smo došli na ideju da se vi možete uključiti i napraviti što ste dalje napravili. Da, s obzirom da mi više pokrivamo područje novih tehnologija i da je hrvatski pravopis išao u digitalnoj verziji, onda smo se ponudili Institutu za hrvatski jezik i jezikoslovlje da testiramo stranicu koja je bila djelomično pristupačna i profesor Jozić sa svojom ekipom je pozitivno odgovorio na našu ponudu i odradili smo to prilagođavanje stranice tako da je ona sad potpuno pristupačna svim osobama s oštećenjem vida koje se koriste čitačima zaslona
i koji trebaju, to su slabovidni, koji trebaju određene mogućnosti da si mogu povećati slova, pozadinu promijeniti, odnosno boju pozadine i slova i tako. Tako da je jedna krasna suradnja. Ja zbilja javno pohvaljujem Institut za hrvatski jezik i jezikoslovlje. Ja Gogi zahvaljujem, s obzirom da ja imam problem sa pamćenjem imena. Ja sam više u afektu, djelujem i zapamtim događaj više nego imena osoba. Ali to je jedan primjer onog što je naša želja u budućnosti svih javnih tiskovina, da budu dostupne svima na jednak način. Odnosno, evo i ova emisija koja pored nas ima osobu koja prenosi onima koji nas ne čuju, da ipak do njih doprije ono o čemu mi govorimo, jedan veliki korak naprijed. I zato mi je posebna čast bila sudjelovati u dijelu ovog što Z1 organizira. Naravno, nezahvalno, nego prvi put u ulozi osobe koja vodi emisiju, obično sam sugovornik s druge strane, tako da malo neobično, ali i poticajno, recimo za nas organizacije civilnog društva, da malo promislimo i s druge strane kako nas u biti novinari gledaju i na nas i na naš rad i na sve skupa zajedno. Tako da nekad se desi da od šume ne vidimo stabla, nekad zanemarimo neke stvari. Evo, meni je ovo vrijeme curi, još malo ga je ostalo. Puno smo materijala istaknuli na stolu, spomenuli smo neke osnovne stvari. Goga, ti si na početku spomenula podršku, dakle Udruga Zamisli organizira podršku za studente s invaliditetom na sve moguće načine, s ciljem da oni mogu ravnopravno studirati sa svojim kolegama, da nemaju problem sa odlaskom do fakulteta, da nemaju problem u prilagodbi literature, daktilograf za gluhe, da uživo može pratiti predavanje i sve što njegovi kolege govore, ali da to ima i poslije zapisano dok uči. Asistent za sve one koji nešto ne mogu, da im asistent na njihov nalog to napravi. I tu moram pohvaliti, recimo, Filozofski fakultet, koji je jedan savršen naš partner, a bez partnera ne bi u tom uspjeli. Goga je posvjedočila i suradnju sa drugim udrugama. Naravno da Hubert nije jedina udruga Zamisli. Surađuje sa puno drugih organizacija u gradu Zagrebu, ali i na području Hrvatske i Europske zajednice. Za kraj možda i ona neko tvoje iskustvo putovanja na neki seminar, uspostavljanje međunarodnih kontakata i veza. Pa, za mene je bilo najveći doživljaj kad sam 2011. kad smo bili u Belgiji, u Namuru, kad smo 3 dana imali seminar, znači o diskriminaciji, odnosno smanjivanju diskriminacije u zajednici. I to je za mene bio izazov, zato što sam mislila da u neku stranu i zemlji je to savršeno organizirano i da osobe s invaliditetom imaju jednake uvjete, ali u mnogim nepredviđenim svakodnevnim situacijama sam se uvjerila da u svakom društvu ima mjesto za napredak. Ali jedan jako dobar primjer koji me osvijestio da ako osvijestimo pojedince našeg društva, možemo zbilja stvoriti jednake uvjete, to je u Belgiji kad sam šetala između vagona dok smo putovali. Jedna suputnica me pitala je li treba nešto pomoći i ja sam rekla treba, da, hvala. I ona je samo zastala i stavila ruke sa strane i sad ja čekam hoće mi ona pomoći ili neće. I kaže ona meni, pa objasnite mi kako vam mogu pomoći. I zapravo sam ja tu shvatila koliko je i do nas da kao osoba s invaliditetom da ukažemo na svoju potrebu i da ne očekujemo da će sad ljudi na neki način znati što nama treba i da je tu odgovornost obostrana. Na svima nama. Ivona, hvala ti. Ovime savršeno završavamo cijelu emisiju. Dakle, svi zajedno u interakciji, ali ne možemo govoriti u ime drugih. Svi moramo govoriti u svoje ime i napraviti onoliko koliko možemo sami, svako od nas. Moje gošće, hvala vam. Hvala ti. Hvala vam.